Poštovane dame i gospodo, uvaženi gosti, dragi prijatelji i sumještani, dobrodošli na 16. Čepinske suncokrete. Najprije se zahvaljujemo Zboru umirovljenika Čepin na intoniranju himne. Ovom prilikom posebno pozdravljamo zastupnicu u Europskom parlamentu, gospođu Marijanu Petir. Saborskog zastupnika gospodina Ivana Anušića. Saborskog zastupnika gospodina Miroslava Šimića. Zamjenika župana Osječko-baranjske županije gospodina Željka Kraljička. Također pozdravljamo i načelnike susjednih općina, predstavnike općine Čepin, zatim predstavnike tvrtki sponzora i prijateljskih kulturno-umjetničkih društava. Posebno pozdravljamo naše drage prijatelje iz Mohača na čelu s gospodinom Đurom Jakšićem, predsjednikom Šokačke čitaonice Mohač. Prije samog početka programa molim predsjednika kulturno-umjetničkog društva Ivan Kapistran Adamović, gospodina Antuna Blaževića, da nam se obrati s nekoliko riječi. Poštovani prijatelji, dragi gosti, poštovana zastupnice u Europskom parlamentu, poštovani zastupnici u Državnom Hrvatskom saboru, zamjeniče župana, sve vas srdačno pozdravljam, nek se niko ne naljuti ako sam nekog propustio. Posebno mi je čast pozdraviti goste iz Mađarske s kojima imamo jako dobru suradnju. Ja bih vas molio još jedan aplauz za njih. Što reći? Evo, hvala vam, vidim da je ova manifestacija prerasla baš u pravu manifestaciju. Svake godine je sve bolje posjećenija i ide iz godine u godinu naprijed. Drago mi je da je nekad neko to pokrenuo, a ja se nadam da to nećemo nikad zaboraviti. Ne bih vas puno gljavio, zahvalio bih svima koji su nam pomogli, a moram napomenuti da nam je ovaj puta i pokrovitelj Ministarstvo kulture po prvi puta, zato molim jedan aplauz za njih. Neću puno duljiti jer ovi iza su nervozni. Sve vas lijepo pozdravljam, želim da uživate i da vam bude ugodno. Hvala lijepo. Molila bih također i općinskog načelnika općine Čepin, gospodina Dražena Tonkovca, da nam se obrati. Dobro večer. Dame i gospodo, htio bih pozdraviti našu EU zastupnicu, gospođu Marijanu Petir, saborske zastupnike, prijatelje, načelnike susjednih općina i sve vas. Osobita mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ovoj svečanoj prigodi povodom 16. Čepinski suncokret. Ova najznačajnija kulturna tradicijska manifestacija u našoj općini koja je prije 16 godina pokrenula kulturni život u Čepinu. Uspjeh im je zajamčen jer svi sudionici i organizatori, a organizaciji osim same općine i KUD-a, sudjeluju brojne udruge različitih profila s područja cijele općine. Rade s puno entuzijazma i samoprijegora. Te stoga, dragi moji Čepinci, svima vama koji ste uzeli učešće u programu mogu reći hvala. I molim vas samo nastavite tako i dalje. A drage nam goste pozdravljam sa poštovanjem i željom da u ovom druženju, kao i pri svakom sljedećem dolasku, osjećaju se ugodno u našem Čepinu. Ova naša plodna slavonska ravnica prigrila je naš Čepince, ali i sve oni koji dođoše i ovdje nađoše svoj dom i obilno nas daruje plodovima koji nam život znače. Ne samo da nam stostruko vraća za uloženi trud,
jer za ljubav i pažnju koju joj pružamo osigurava sigurnu budućnost nama i našoj djeci. Upravo zbog budućnosti, zbog mladosti koja će doći, moramo se prema zavičaju našoj ravnici, našoj tradiciji, odnositi s pažnjom i odgovornošću. A poznato je, narod koji ne uči iz prošlosti, ne ljubi i ne njeguje svoje običaje, nema budućnosti. Moram istaknuti bitno. Nije dostatno obući tradicijsku nošnju, usvojiti poneki običaj. Važno je da ispod odjela kuca srce koje živi, radi, a ako treba i umire za svoj čepin i Slavoniju. Nažalost, oko nas ima onih koji se skrivaju za odjela, a još draži su mi oni koji brzo zaboraviše kojih je prigrlio, podržao, pa i uzdigao. Ja kad sam malo prije istaknuo da iza ove manifestacije stoji cijeli niz udruga s područja naše općine, ne bih htio sve nabrajati i da ne izostavim nekoga. Uostalom, vidjet ćete ih na ovaj ili onaj način kroz program, što naravno ne umanjuje doprinos onih samozatajni koji svojim radom doprinose, kako da kažem, iza pozornice. Ali dopustite mi jedan izuzetak, jer on to i zaslužuje. A to je naš KUD Ivan Kapistran Adamović Čepin. Od kojeg je sve krenulo i koji je sve i pokrenuo. KUD je općinsko dijete. Od samog početka podržavamo ga, financirajući rad njegovih voditelja. Ovdje posebno pohvaljujem gospodina Nenada Sudara. Nabavku nošnji i tambura, kao i gostovanja diljem Hrvatske pa inozemstva, gdje s ponosom pronose ime Čepina. Hvala brojnim članicama i članovima, jer oni su početak i kraj. Cijeneći vaše uspjehe, pokrenuli smo postupak za nominiranje na EU fondovima, prekogranične suradnje s Mađarskom, projekt rekonstrukcije i izgradnje novih suvremenih i funkcionalnih prostora za potrebe naše KUD-a. Proračunska vrijednost ovog projekta se kreće oko 600.000 eura, a rezultati natječaja bit će poznati do kraja godine. Ovim putem pozdravljam još jednom naše prijatelje iz Mađarske, kao što je malo prije pozdravio naš predsjednik. Dragi prijatelji, vjerujte da i sam nisam žalio vremena ni truda da bi ovi naši suncokreti bili sve bolji. Ponekad sam iskoristio svoj utjecaj i potaknuo poslovne subjekte na sponzoriranje ove manifestacije. Posebno ističem i zahvaljujem se tvornici ulja Čepin, njenom direktoru gospodinu Bičviću te gospodinu Marku Pipuniću, kao i ostalima kojima se iskreno zahvaljujem na potpori. Svima skupa nam želim dobar provod i ugodno druženje sa željom da se i ponovno sljedećih godina srećemo na novim čepinskim suncokretima. A sad bih pozvao gospođu Marijanu Petir, hrvatsku EU parlamentarku, čuvaricu tradicije, običaja i ruralnih krajeva u Europskoj uniji. Dobroveče svima, hvala načelniče, pozdravljam vas, predsjednika KUD-a, sve predsjednike i članove mnogobrojnih udruga, jer mi je načelnik rekao da bez njih i bez njihovog entuzijazma, ali bez svih vas ovdje u Čepinu ovako sjajne manifestacije ne bi bilo, tako da ste vi zaslužili jedan veliki pljesak i jednu veliku zahvalu, jer ulažete puno truda i puno svog slobodnog vremena da bi promicali i Čepin, ali i našu kulturnu i tradicijsku baštinu. Naravno, osim vas domaćina, pozdravljam i vaše uvažene goste, saborske zastupnike i gospodina dožupana, vaše susjede kojih vidim da ima puno, a i naše prijatelje iz Mađarske. Svi ste vi ovdje dobrodošli i drago viđeni gosti. Zahvaljujem svima vama koji čuvate tradiciju i kulturu naše Slavonije i naše Hrvatske, svima vama koji ste sačuvali i jezik i nošnju i pjesmu i hrvatsku riječ, ali i vjeru hrvatskog naroda, jer to je nešto što nas je čuvalo i što nas je vodilo u teškim vremenima. Isto tako, zahvaljujem svima vama koji živite na hrvatskom selu, koji obrađujete njive, koji se kao mučenici od jutra do mraka bavite sa svojom stokom, sa životinjama, koji ponekad nemate niti godišnjeg odmora, niti zimovanja, niti ljetovanja. Vi ste moji stvarni junaci, vi ste pravi heroji,
Vi ste čuvari hrvatskog prostora i zato sam ponosna što sam ja upravo vaša zastupnica u Europskom parlamentu, što kao jedina Hrvatica, punopravna članica Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj, zastupam vaše interese. Ono na što bih željela ovdje pozvati je zajedništvo i jedinstvo, jer mogli bi učiniti i puno više da postoji ta komunikacija između vlade, između županija, između općina, gradova sa nama zastupnicima u Europskom parlamentu, jer Europska unija i članstvo u Europskoj uniji nam nudi jako veliku i dobru perspektivu, posebno u segmentu poljoprivrede i ruralnog razvoja, jer proračun za taj sektor je najveći. Do sad se to nije koristilo kako treba, nije se koristilo pravedno, nije se novac transferirao onima kojima je namijenjen, a to su Hrvatska seljačka poljoprivredna obiteljska gospodarstva. Zato od vas očekujem podršku i pomoć, a od nove vlade očekujem suradnju, jer svi smo mi na istom zadatku, služiti hrvatskom selu i hrvatskom narodu. Želim vam još puno ovakvih manifestacija i za sve ono dobro što radite, i za očuvanje hrvatske kulture, i za očuvanje slavonske grude, i za, naravno, unapređenje života na hrvatskom selu. Tu ćete imati moju pomoć kao vaše zastupnice, a ovakve manifestacije sigurno su još jedan doprinos s kojim možemo doći u Europu i reći koliko smo ponosni i kakvo bogatstvo imamo. Drago mi je da sam imala priliku večeras biti ovdje sa vama. Zahvaljujem vam na pozivu i otvaram 16. Čepinske suncokrete. Hvala vam. Kud Ivan Kapisrana Damović ne trebamo posebno predstavljati. U najboljem svjetlu predstavljaju ga njegovi članovi svojim plesom i pjesmom. Kao što je rekao naš predsjednik, nakon 16 godina upornog truda i rada, Ministarstvo kulture Republike Hrvatske prepoznalo je vrijednost Čepinskih suncokreta kao manifestacije koja njeguje veliko kulturno, tradicijsko i folklorno bogatstvo Republike Hrvatske. Pa se prvi puta od osnutka društva možemo pohvaliti da nam je Ministarstvo kulture na čelu s ministrom dr. Zlatkom Hasanbegovićem pokrovitelj manifestacije. Suncokreti za sve članove društva predstavljaju krunu godišnjeg rada. Stoga ih pozdravimo velikim pljeskom i još jednom uživajmo u koncertu.
Thank you.
Bye.
sklopu kulturno-umjetničkog društva od samog osnutka djeluje i dječja skupina. Ona u ovim trenucima broji 30 članova. Osim tradicionalnih plesova Slavonije, Baranje i drugih dijelova Hrvatske, djeca uče već pomalo zaboravljene pjesme i plesove u igri, takozvane igre s druma. U današnje vrijeme ulica nije kao nekad sigurno mjesto za igru. Stoga pozivamo svu djecu koja se žele s nama igrati, pjevati i plesati da nam se pridruže. Sada ćemo vidjeti splet igara, pjesama i plesova iz Slavonije i molim vas da ih nagradimo jednim velikim, velikim pljeskom. Thank you.
Thank you.
Thank you.
slobodno još uvijek pljeskati. Zaslužili ste. Na kraju ove večeri htjela bih vas podsjetiti na priču koja se dogodila u srpnju ove godine, a to je naša portugalska priča. Naime, naši članovi krenuli su na svoje odredište u Porto, dugo čak 7000 km u oba smjera. Avantura je trajala 17 dana, a to je do sad najveća i najduža turneja ovog kuda. Osim uvježbanim glasovima, koracima i koreografijama, te prekrasnim nošnjama iz cijele Hrvatske, Lijepu našu predstavili smo i na gastronomskom festivalu s nekim od tradicionalnih jela Slavonije i Baranje. Kao iznenađenje domaćinu, osim naših slavonskih pjesama koje su postale pravi hit među sudionicima festivala, naučili smo i pjesmu na portugalskom jeziku. A kako to zvuči na tamburama i na hrvatski način, možemo poslušati zajedno. Himne, sada naša čepinska himna. Oh,
običaje. Neka tako uvijek bude i neka nam traje. Neka traje, neka živi i neka svi znaju kako li je samo lijepo u našem kraju. Došli, što ste nam omogućili da plešemo pred ovako divnom publikom. Zahvaljujem se još jednom svim sponzorima i svim članovima KUD-a koji su omogućili da se ova manifestacija održi. Hvala općini Čepin i svim udrugama. Hvala našem predsjedniku, hvala našem koreografu Nenadu Sudaru koji je izdržao s nama do kraja ovog koncerta. Je osnova naš 2000. godine, kao što vidite i po 16. čepinskim suncokretima, manifestacija je započela od samog osnutka. KUD ima stvarno raznolik program, djelujemo u 4 različite grupe, to su odrasla reprezentativna skupina, zatim imamo dječju skupinu, vezilje i tamburašku sekciju. Čuli smo večeras i portugalsku himnu, znači bili ste u Portugalu i vašu himnu čepinsku. Tako je, znači ovo je tradicionalna portugalska pjesma, Uma Casa Portuguesa se zove. To su članovi društva pripremili kao iznenađenje domaćinima kada su išli u Leća de Palmeira, to je mjesto pored Porta gdje smo gostovali ove godine na turneji koja je trajala 17 dana. I za uspomenu ostala ta popularna pjesma. A kako je nastala vaša čepinska? Autor naše čepinske pjesme je Ivan Belajac, Beli, koji joj je napisao, evo ne znam sad točno koje godine, jer nisam dovoljno u KUD-u da bi vam to rekla, ali smo mi tu pjesmu uzeli kao svoju himnu. I osim ovog programa večeras, nastavlja se sutra i preksutra. Kakvi su sadržaji? Znači, sutra je predviđeno gostovanje ostalih društava koji skupa s nama nastupaju na pozornici. Program počinje u 19 sati. A u nedjelju je predviđeno za čepinske male suncokrete gdje gostuju dječje skupine. Hvala lijepa, čestitamo na ovom izvanrednom programu i želimo vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama, nadamo se da će tako i biti.